za razvoj regionalne i lokalne samouprave. Govoreći o smanjivanju prava građana na odlučivanje, predsjednik Istarske podružnice Hrvatskih laborista Stranke rada Damir Ilić spomenuo je slučaj Vojnog područja Muzila, za kojeg je napomenuo da je javna rasprava bila prekratka, te da je bilo ružno čuti i vidjeti sve ono što se događalo na raspravi u Domu hrvatskih branitelja. Ilić smatra da se vlast u tom slučaju postavila autokratski. Činjenica da 1/5 Pule se želi dati privatnom investitoru na 66 godina i to samo u svrhu izgradnje turističkog i golf resorta, kako god se to zvalo, da li koncesija ili nekako drugo, to je prodaje. To je prodaja. Gradske vlasti bi trebale biti u službi građana i razmišljati o budućnosti građana, a ne razmišljati kao menadžeri. A prijedlog zakona o regionalnom razvoju istarski laboristi smatraju štetnim za Istru. S obzirom da država zna da ne može ukinuti županije, jer bi po zakonu o lokalnoj i regionalnoj samoupravi članak 7 stavak 2 morala tražiti prethodnu suglasnost građana te jedinice, očito je odlučeno da se formalni naziv županija zadrže, ali sa promijenjenom ulogom, čime bi se ponovo izbjegla volja građana za odlučivanje. Osim toga, istarski laboristi drže da je prijedlog proračuna županije za iduću godinu, koji je težak 417 milijuna kuna, asocijalan i nije razvojan. Razlog? Samo na kreditne obveze i materijalne troškove ići će 207 milijuna kuna. A nakon politike prelazimo na umjetnost. Ovo će